Dobar večer. U otvorenom napet izborni dan u Bosni i Hercegovini visoki povjerenik Kristijan Šmit ipak upotrijebio bonske ovlasti u korist zastupljenosti Hrvata u Domu naroda. Željko Komšić osvojio je pak još jedan mandat u predsjedništvu BiH. Kakva će promjene donijeti novi član predsjedništva iz redova Bošnjaka Denis Bečirović? Zašto prebrojavanje glasova traje toliko dugo? Kakva će biti postizborne koalicije? Gost je u našem zagrebačkom studiju gospodin Domagoj Knežević, savjetnik ministra vanjskih poslova za BiH. Dobro večer. Gospodin Ivo Lučić, povjesničar, dobro večer. Dobro večer. A preostalo dvoje gosti nas čeka u Strasburu. Zastupnici u Europskom parlamentu, gospodin Tonino Picula i gospođa Željana Zovko. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Evo prvo pitanje za naše goste u Strasburu. Dakle, Hrvatska ipak nema predstavnika legitimnoga u predsjedništvu BiH, ali ipak, zahvaljujući tome što je visoki povjerenik posegnuo za bonskim ovlastima, bolja situacija u Domu naroda. Što biste rekli, gospodin Picula, pa gospođa Zovko, kakva je pozicija Hrvata u Bosni i Hercegovini nakon ovih izbora? Pa prije svega želio bih kazati da je gospodin Šmit očito ocijenio da paket kojeg je on nametnuo kao visoki predstavnik nije mogao proći u vrijeme kada je on to originalno planirao negdje ovoga ljeta i procjenjuje da ga nema smisla predstaviti tokom same kampanje koja je bila doduše kratka, ali izuzetno napeta, pa po nekim ocjenama i prljava. Međutim, ocjenjuje da to mora napraviti odmah nakon zatvaranja birališta prije nego što se objave prvi službeni rezultati. Naime, za mene je jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji rezultat ovogodišnjih općih izbora koji su se održali u Bosni i Hercegovini ipak povratak međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Jer evo, moramo znati da punih 10 godina od 2011. do prošle godine nijedan visoki predstavnik nije se koristio bonskim ovlastima. To je napravio pred kraj, sam kraj svog mandata raniji predstavnik Insko, da bi evo na samom početku svog mandata ipak gospodin Kristijan Šmit ocijenio da je vrijeme da se nešto poduzme u Bosni i Hercegovini, jer očito domaći političari to nisu bili u stanju. Moramo znati da je Dejtonski sustav dizajniran od strane međunarodne zajednice. Dugo vremena on je bio i nadziran od međunarodne zajednice i očito da ga se može mijenjati jedino intervencijama izvana. Tako da ja vjerujem da, bez obzira na anomaliju u bosansko-hercegovačkom izbornom sustavu koji predstavlja ponovni izbor Željka Komšića, za Hrvate je značajno da neće doći do majorizacije u Domu naroda federalnog parlamenta, što naravno zadržava Hrvate kao važan politički čimbenik u Bosni i Hercegovini. Hvala vam, gospođo Zovko. Isto pitanje. Pa evo, znači, premda smo mi od uvijek bili protiv intervencije visokog predstavnika, ovaj put smo i prizivali, znači, ovo je veliki uspjeh vlade Andreja Plenkovića i hrvatske diplomacije, da je konačno ispravljena ona greška što su načinili bivši visoki predstavnici, gdje su Hrvati svedeni, kao što sam već u nekoliko navrata rekla, na narod drugog reda u federaciji, trećeg reda u Republici Srpskoj, znači uz jednu visoku intervenciju diplomacije i razgovore sa gospodinom Šmitom, on se ipak oduprao tom pritisku koje je imao u Sarajevu i dao je šansu Hrvatima da ostanu kao politički narod u Bosni i Hercegovini i da se glasovi koje su dali plebiscitarno, znači, uzmu u obzir, da oni uzmu učešća u ovoj u formiranju vlasti u koalicijama. Vi ste vidjeli da uprkos svim onim problemima koji imaju Hrvati u Bosni i Hercegovini, nedostatku volje bošnjačke strane da se dogovori izborni zakon, oni su izašli i demokratski dali svoj glas i žele da se taj glas računa, da se formira vlast i da tu zemlju povuku prema Evropskoj uniji. Znači, gospodin Šmit je napravio tu odluku kojom će on ipak ostati, znači, i računati se u ovom političkom životu. Međutim, tek sada predstoji velika borba, a to je konačan dogovor
za izmjenu izbornog zakona, jer mi vidimo da je njima i dalje uzurpirana pozicija člana predsjedništva. Znači, oni su apsolutno udaljeni i onemogućeni da sudjeluju u vanjskoj politici, u kreiranju vanjske politike, a isto tako i u odlučivanju ko će biti sljedeći predsjedavajući vijeća ministara. Znači, u ovom slučaju to bi trebalo da bude neko iz reda hrvatskog naroda. HDZ u ovom trenutku je premoćno odnio veliki broj glasova, a mi ćemo vidjeti na koji način će se ovo uzurpirano mjesto hrvatskog člana predsjedništva koristiti da se blokira. Doći ćemo još malo kasnije do te teme. Hvala vam za sada. Vratit ćemo se u Strasbourg. Gospodine Lučiću, što vi mislite, dakle, zašto je zapravo visoki predstavnik u stvari prelomio i odlučio ipak donijeti takvu odluku nakon zatvaranja birališta? Što je bilo presudno? Pa svakako procijenio je da ne može tu odluku donijeti u vrijeme predizborne kampanje na vrhuncu te jedne histerije koja je vladala u Bosni i Hercegovini već nekoliko mjeseci i one antihrvatske histerije koja vlada već godinama. Procijenio je da je ovo trenutak kada svi su se fokusirali na brojanje glasova, prebrojavanje i nisu bili sigurni u svojoj poziciji, ali u svakom slučaju nisu više ništa bitno mogli napraviti i njegova odluka je važna najviše zbog toga što je on zaustavio jedan proces dekonstituiranja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, jedan proces koji je trajao preko 20 godina, negdje 22-3 godine. I on je ovim zaustavljen. Dakle, nije tu puno napravljeno u smislu te promjene su gotovo kozmetičke u Domu naroda, povećao je broj. Je li možda značajno to što je u stvari pokazao da je spreman upotrijebiti bonske ovlasti? To je jedna stvar. Znači, ovo što je gospodin Picula rekao, vraćanje međunarodne zajednice na scenu, preuzimanje odgovornosti. Jer očekivati da će se, kako se tu kaže, domaći političari nešto dogovoriti je iluzorno. Dakle, nikakvog tu dogovora nema. Konačno, kad se i dogovore, vidjeli smo slučaj sa Mostarom, onda Bakir Izetbegović potpiše i kaže, ja sam to potpisao, ali neću sa toga držati, to je bilo samo taktički. Nešto slično što je njegov otac radio 90-ih. Dakle, taj proces je zaustavljen, to je najvažnije. Dobili smo jedan predah. Dakle, došli smo do određene stabilnosti u Bosni i Hercegovini, dakle nema tih tektonskih poremećaja u smislu odnosa između tri naroda. Postoje te određene promjene unutar bošnjačkog korpusa da je umjesto Bakira Izetbegovića izabran Bećirović koji će koristiti nešto drukčiju retoriku, znači manje agresivnu, manje ratnohuškačku kako je to radio Izetbegović. Imat će neke druge partnere, ne više Erdogana nego vjerojatno neke sa lijevog spektra. Ali nešto bitno ne vjerujem da će se promijeniti. Dakle, bošnjačka politika će se nastaviti kretati u tom pravcu. Možda će Bećirović više sličiti na Željka Komšića nego na nekoga, na Bakira Izetbegovića. Ali sadržajno se neće ništa bitno promijeniti. U svakom slučaju Hrvati će održati tu svoju poziciju u Domu naroda. Moći će sudjelovati u vlasti. Svakako će biti važan faktor u konstituiranju vlasti i na državnoj i na federalnoj razini. Imat će bolju poziciju u iduće 4 godine za rješavanje problema, što je konačno visoki predstavnik i najavio. Jer on rekao da ovo nije ništa konačno, da ovo nije čak ni provođenje nijedne od ovih odluka ustavnih sudova, nego je ovo samo jedna mjera koja stabilizira trenutnu situaciju da bi se stvari mogle nekako mirnije rješavati u sljedećim godinama. Gospodine Kneževiću, mislite li da postoji mogućnost da bude opstruiranje ove odluke Kristijana Šmita? Mislim da ne može biti opstruiranja, jer do sada nije bila opstruirana ni jedna. Čuo sam nekakve kritike takve vrste odluke, ali kao što znamo, gospodin Petrić, koji je bio jedan od prethodnika koji je napravio i cijeli ovaj problem svojim amandmanima, promjenama biranja u Dom naroda, je odlazeći sa funkcije, koliko se ja sjećam, u samoj zrakoplovnoj luci potpisao taj zadnji pak. Dakle, visoki međunarodni predstavnik doista ima ogromne ovlasti, rekao bi faraonske u Bosni i Hercegovini. To je nekakva, rekao bi, vrsta demokratskog deficita. Međutim, gledajući cijeli kontekst... Nakon ovoliko godina zapravo uvijek je konstantna i rasprava pozicije i uloge visokog povjerenika. Dugo godina, gledajući dugo kontekst politički u Bosni i Hercegovini, mislim da će ta funkcija još dugo ostati u Bosni i Hercegovini, iako bi ja osobno volio da se doista legitimni politički predstavnici naroda, konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini dogovore i da Bosna i Hercegovina krene naprijed. Ono što je meni bilo, što bi rekao, neka vrsta iznenađenja i vidio sam među mnogim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nakon skoro 20 godina i otprilike jedno 100 odluka koje su išle na štetu Hrvata, napokon je jedna odluka išla in favorem Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ona je bila iznimno važna.
Mislim da je ključna stvar bila, rekao bi, kooperativnost hrvatskih političkih predstavnika na pregovorima koji su bili u Neumu i u Sarajevu i gdje je Bakir Izetbegović odbacio prijedlog koji je verificirala predstavnici Venecijanske komisije, prijedlog Hrvatskog narodnog sabora, predstavnika koji je rješavao obje ključne presude za politički život u Bosni i Hercegovini i onu Ustavnog suda kao prvog reda po meni, znači domaćeg suda, i Europskog suda za ljudska prava Sejdić-Finci. Bakir Izetbegović, koji je do tada tvrdio da će prihvatiti sve što Venecijanska komisija prihvati, tada je to iz nekakve, rekao bi, pozicije političke superiornosti odbio. Mislim da je to bio ključni trenutak gdje je međunarodna zajednica odlučila da je vrijeme da intervenira kako bi tu ravnotežu političku u federaciji ponovo vratila u nekakav balans. No, morali su doći do ove pozicije da Christian Schmidt zapravo dekretom nešto napravi. Svi oni razgovori koji su bili tamo krajem prošle godine pod ingerencijom međunarodne zajednice zapravo su bili jako neuspješni. Ja mislim da su za nas bili uspješni. Jer smo mi dobili političko-pravne argumente da imamo rješenje za ono što međunarodna zajednica dugo godina traži. Nemojmo zaboraviti da je implementacija tih presuda i dio nekakvog puta prema tim euroatlantskim integracijama. Ja često u svojim nastupima govorim da možemo vrlo lako ustanoviti gdje se nalazila Bosna i Hercegovina 2002. kad je počeo ovaj proces obespravljivanja Hrvata u Bosni i Hercegovini u tom euroatlantskom putu i možemo vidjeti gdje se ona danas nalazi među tih šest država Zapadnog Balkana, Balkan Six, gdje se ona nalazi trenutno. Zbog te političke krize ona je potpuno zastala u tom procesu. Hrvatski narodni sabor zadovoljan ovim izbornim rezultatom. Evo što je Dragan Čović sinoć rekao nakon objave prvih rezultata. Hrvatski narod je homogen, vrlo jasno želi osigurati svoju ustavnu poziciju u Bosni i Hercegovini i naznačiti da su ovo vjerojatno posljednji izbori kada ćemo u njih ući, a da nismo riješili sva ustavna pitanja kad je u pitanju funkcioniranje Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ima samo jedan put, on je euroatlantski put. Bosna i Hercegovina mora biti organizirana po mjeri sva tri konstitutivna naroda, a konstitutivne narode moraju predstavljati legitimno izabrani predstavnici tamo gdje se štite kolektivna prava hrvatskog naroda. To je predsjedništvo Bosne i Hercegovine i to su domovi naroda. Uvjeren sam da ćemo imati dovoljno mudrosti, političke mudrosti, da to odmah nakon izbora u komunikaciji sa svima onima koji određuju budućnost Bosne i Hercegovine do kraja raspravimo. Gospodine Lučiću, kako treba sad izgledati razgovor, odnosno dijalog Bošnjaka i Hrvata i što zapravo sa nepromijenjenom pozicijom Srba s obzirom na izbor Željka Cvijanovića? Kod Srba zapravo su samo promijenili osobe, znači oni se mijenjaju na tim pozicijama, ništa se nije bitno promijenilo. Oni su dobili tamo negdje skoro pola milijuna glasova, dakle kad gledate jedna vrlo, vrlo ozbiljna struktura. Kako pregovarati? Pa teško je reći, znači ako s nekim pregovarate ko ne želi zapravo rješenje, ko odugovlači samo i dobiva na vremenu da to, kao što je bio slučaj sa Izetbegovićem, hoće li se tu nešto promijeniti? Ja iskreno ne vjerujem nešto puno u taj razum i to rješenje domaćih aktera. Sam sam dugo pozivao na to i pokušavao nekakvim javnim nastupima, evo koliko sam eventualno imao nekog utjecaja, reći ljudima kako se može doći do rješenja, zašto je to važno, zašto je važno vratiti se u stanje ustavnosti, zašto je važno držati se odredbe mirovnog sporazuma. Sad mogu jedino se nadati da će međunarodna zajednica koja je sama izazvala sve ove probleme da će ih pokušati riješiti, odnosno da će ih riješiti. U nekakav razum u idućih nekoliko mjeseci ili nekoliko godina da će to sad odjedan put, evo nekome je došlo do pameti da će nešto riješiti, u to ne vjerujem. Kažu svi akteri u Bosni i Hercegovini da tek sad slijedi onaj ozbiljni dio posla kada se naravno prebroje svi glasovi, što je malo i potrajalo i duboko u noći još tijekom dana se danas prebrojavalo i čekaju se još i dopisni glasovi. Nakon toga naravno ide sastavljanje vlade na raznim razinama. Očekujete li probleme, gospodine Kneževiću? Pa u Bosni i Hercegovini uvijek postoje politički problemi. Ja mislim da ne postoji dana da ne postoje politički problemi. Međutim, oni se trebaju rješavati kao u svakoj drugoj državi. Međutim, ako se nisu riješila elementarne pitanja, kao što je doista ovo pitanje ustavnosti, pitanje ustavnosti je dakle izrijekom bilo navedeno u presudi Ljubić, gdje je dio izbornog zakona po kojima se išlo sad na izbore proglašen neustavnim, onda je teško govoriti o nekakvim normalnim političkim prilikama.
Ono što je meni bilo drago vidjeti na ovim izborima, to da su Hrvati Bosne i Hercegovine se mobilizirali, izašli masovno na izbore, shvatili su političku poruku i u stvari su stvorili sebi jednu daleko, daleko bolju poziciju, naravno, uz našu pomoć za vremensko razdoblje koje je pred nama. Idemo ponovno do Strasbura. Gospodine Picula, sa lokalne političke scene jedna poruka danas iz tabora Mosta koji su zatražili od Ministarstva vanjskih poslova da se Željko Komšić proglasi personom non grata u Hrvatskoj. Isto tako, s druge strane, Gradsko vijeće Sarajeva stavilo je na razmatranje jednu odluku da hrvatski predsjednik Zoran Milanović bude nepoželjna osoba kod njih. Gdje vode takva razmišljenja, takvi zahtjevi? Nikuda. Prije svega možemo se slagati ili ne slagati sa određenim akterima na političkoj sceni, međutim ako oni imaju izborni legitimitet, pogotovo kad je to slučaj sa hrvatskim predsjednikom, ona jedna takva vrsta ograničenja nije zapravo način kako se može eventualno napraviti promjena. Željko Komšić je, kao što sam rekao, anomalija izbornog sustava u Bosni i Hercegovini. Međutim, činjenica je da je on četvrti put izabrani i to je činjenica o kojoj treba voditi računa. Sigurno da on nije sugovornik koji će promijeniti poziciju Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali treba mijenjati okolnosti u kojima će na idućim izborima doći do promjene. Kao što sam kazao, za Hrvate je ipak znatno važnije da su zadržali kontrolu nad klubom Hrvata u Domu naroda parlamenta federacije, jer to doista ih čuva, odnosno njihova konstitutivna prava. A što se tiče ove verbalne pirotehnike, ona je zapravo očekivana i mislim da bi bilo čudno da se naprosto takve stvari ne događaju. Ono što bi svakako trebalo kazati u prilog ovome što je napravio ipak gospodin Schmidt, jest jedna ocjena međunarodne zajednice da se bez normalizacije odnosa u federaciji Bosna i Hercegovina kao takva ne može očuvati. Što je zapravo dovelo do evolucije? Jer je gospodin Schmidt upravo ovdje u Europskom parlamentu bio naš gost na Odboru za vanjsku politiku, negdje čini mi se u ožujku ove godine. Ja sam mu postavio pitanje, s obzirom da tad nije bilo riješeno ni pitanje financiranja izbora, mogućeg bojkota izbora, naravno i vječno pitanje jednakopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, da li on kani upotrijebiti bonske ovlasti. Tada nije dao izravan odgovor, nije bio sklon razmišljati u tom pravcu. Nemojmo zaboraviti da su neke ambasade zapadnih država poput Američke još do prije godinu i dvije dana slale poruke koje se prije svega Hrvatima u Bosni i Hercegovini nisu sviđale. Međutim, evo, vidjeli smo jučer da je gospodin Schmidt ipak upotrijebio bonske ovlasti. Ono što se zapravo promijenilo su se geopolitičke okolnosti. Dogodio se 24. veljače ove godine i Putinova invazija na Ukrajinu. To je doista prijetilo daljnoj destabilizaciji ne samo Bosne i Hercegovine. Vidimo da su na istočnim susjednim granicama Bosne i Hercegovine također države koje ovoga trenutka prolaze kroz ozbiljnu tranziciju. Ne znamo gdje će to odvesti i Crnu Goru i što će se događati na kraju krajeva sa Srbijom. I ocjenjeno je da se možda kao u vrijeme rata trebaju normalizirati odnosi između Bošnjaka i Hrvata. Sjećamo se da je tada isklopljen Washingtonski sporazum, tako da je, ja mislim, prije svega američka administracija uz prije svega jasnu podršku Velike Britanije donijela odluku da se konačno nešto napravi. Prije svega u federaciji. Samo ne može se stvarati jedna funkcionalna, da ne kažem, idealna Bosna i Hercegovina samo na jednoj njezinoj polovici koja se zove federacija. Treba će zahvatiti znatno dublje, tu je Republika Srpska. Mislim da je ponašanje Milorada Dodiga jedan od motiva za pokretanje međunarodne zajednice i mislim da se ovim počinje jedan proces i vidjet ćemo zapravo kako će on trajati i kako i kada će biti dovršen. Gospođo Zovko, pitanje za vas. Spomenuli smo već i dotaknuli se Denisa Bečirovića, dakle novoga člana predsjedništva iz reda Bošnjaka. Što očekujete od njega? Očekujem da se brine o bošnjačkom tijelu, znači iz kojega je izabralo. Gospodin Komšić je dobio većinski dio SDA glasova, tako da će on zastupati možda i te SDA-ove politike u samom predsjedništvu. Od gospodina Bečirovića očekujem umjereniju
retoriku, znači jedan razumni stav, jer bosansko-hercegovačka vanjska politika to traži. Samo predsjedništvo jeste napravljeno kao jedan i civilni u samom Daytonu i tri člana predsjedništva su ti koji trebaju pružati jedan primjer i narodima Bosne i Hercegovine, isto tako razvijati dobrosusjedske odnose, tako da puno toga se očekuje i jedna retorika koja će donijeti mir i pomirenje, a možda i usmjeriti i donijeti konačan pravac kojim Bosna i Hercegovina se može okrenuti ka budućnosti kroz konačno donošenje izbornih promjena i usuglašavanje sa svojim hrvatskim partnerima. Znači, to je nešto što se očekuje, to je nešto što Bosna i Hercegovina i narod, ta bošnjački narod koji ga je birao, sigurno i traži od njega, tako da vidjet ćemo u kom pravcu će on djelovati. Gospodine Lučiću, je li ovo kraj ere Izetbegovića? Pa izgleda da je Bakir Izetbegović zapravo, igrajući na tu kartu Željka Komšića, igrajući na to da ima dva člana predsjedništva, zapravo izgubio najmanje jednoga. Sad je pitanje kako će se Komšić dalje ponašati. To svakako nije kraj SDA. SDA je ostala i dalje najjača stranka i u parlamentarnoj skupštini i u parlamentu federacije, dakle u zastupničkom domu naroda je drugčija, tamo je ravnoteža. SDA je ostao jak, međutim Izetbegović mislim da će ga njegovo članstvo, odnosno da će SDA maknuti Izetbegovića i da je on s ovim negdje pri kraju karijere. Ono što je bitno kazati da su Bošnjaci po svemu sudeći odbacili tu agresivnu ratno-huškačku retoriku i da su prihvatili jednu drugu politiku. To ponavljam zato što smatram da je to jako važno i da u tom pravcu će se možda moći mirnije razgovarati o ovim pregovorima, odnosno međunarodna zajednica će imati manje možda problema, manje otpora. Oni će biti ipak unutar tog jednog političkog konteksta, a neće izići izvan njega. Idemo pogledati jednu izjavu Denisa Bećirovića koju smo pripremili, se tako obratio se sinoć nakon objave prvih rezultata. Građanima Bosne i Hercegovine želim reći da moraju i da moramo svi da se mijenjamo na bolje. Pogledajte, imamo najljepše rijeke u Evropi, ali one su pune smeća i kesa. Izvinite, zato nam nisu krivi ni Dodik, ni Čović, ni Izetbegović. Morat ćemo se svi u ovoj zemlji mijenjati. Dragi prijatelji, nisam u ovoj kampanji davao lažna obećanja. Znam šta možemo, znam šta ne možemo, a posebno znam šta ne smijemo činiti. Vrijeme je za pozitivan preokret u Bosni i Hercegovini. Gospodine Knežević, ako se na trenutak odmaknemo sada od pozicije Hrvata u Bosni i Hercegovini, kako vidite razvoj bilateralnih odnosa dviju država? Pa ja ne mislim da su oni loši. Znači, što se tiče nekakve suradnje prometne, gospodarske, nisu loši, nego cijelo vrijeme ta sjena politička, dakle, 20 godina se nad Hrvatima Bosne i Hercegovine vrši jedna vrsta političkog nasilja. Naravno, odgovor na to su bile blokade, nefunkcionalnost institucija i sve je to dovelo do toga da se Bosna i Hercegovina nalazi u stanju kakva je danas. Ono što ja mislim da nije dobro, da su svi oni Bošnjaci koji su odlučili birati antihrvatskog člana predsjedništva gospodina Komšića, u biti blokirali nekakvu vrstu razgovora. Jer gospodina Komšića nitko od relevantnih institucija u Hrvatskoj neće primati za nekakve relevantne razgovore. Dakle, ta razina moguće suradnje političke s predsjedništvom u kojem sjedi gospodin Komšić nije moguća. Kako će biti dalje razvijanje situacije, to ćemo vidjeti. Ponovno ćemo do Strasbura. Za gospodina Piculu pitanje. Gospodine Picula, dakle, prije dvije godine Europska komisija je napisala 14 kriterija koje bi trebala Bosna i Hercegovina ispuniti da bi stekla status kandidata. Očekuje se uskoro novo izvješće o napretku. Ima li ga? Još ga nema, on se piše. Mislim da je to još uvijek otvoren dokument. Jer mislim htjela sam reći ima li napretka, je li? To sam htjela pitati. Su čekali
Da, vidjet ćemo uskoro kakav će dokument predstaviti komisija, da nakon toga ćemo mi zastupnici u Europskom parlamentu imati priliku razgovarati s povjerenikom Varheljem o njegovom sadržaju. Nisam siguran da, s obzirom da se ocjenjuje posljednjih 12 mjeseci, da će biti zabilježen bilo kakav veliki napredak u Bosni i Hercegovini, jer njega zapravo nema. Svi ćemo se složiti u ovoj emisiji da je Bosna i Hercegovina zbog niza okolnosti, zbog različitih promašaja kako domaćih aktera ali pasivnosti međunarodne zajednice. Ja volim reći da je međunarodna zajednica četvrti konstitutivni faktor u samoj Bosni i Hercegovini. U proteklo vrijeme nije napravila Bog zna što. Zadnja dobra godina za Bosnu i Hercegovinu, kad govorimo o njezinom europskom putu, je 2016. godina kada je uspješno podnesen zahtjev za članstvom u Europskoj uniji, ali od 2019. kada je komisija izdala tih famoznih 14 prioritetnih uvjeta koje zemlja mora ispuniti, jedva da se nešto zapravo i promijenilo. Možda su upravo ovi izbori poticaj, kao što je evo rekao i gospodin Bećirović, da se u Bosni i Hercegovini, ali od strane domaćih aktera, počinje zapravo rješavati taj nagomilani teret svega onoga što je bilo loše u proteklih, rekao bih, 20-ak godina. Da li će to tako biti, ne znam, ali u svakoj demokratskoj državi izbori služe da se razriješe konflikti između političkih takmaca. I Bosna i Hercegovina jednostavno ove izbore nije smjela uludo potrošiti, kao što je to recimo bilo 2018. godine, jer vlada federacija, na primjer, nikako funkcionirala. Vlada na državnoj razini praktički jedva da je išta radila, bila je pasivna, ali onda recimo Milorad Dodig iskoristio svoju priliku i poželio je recimo od središnje države uzeti 140 ili tu nešto nadležnosti kako bi naravno svoju agendu političku zapravo i realizirao. Prema tome mislim da tomu izvještaju neće biti osobito zabilježen napredak u Bosni i Hercegovini, ali možda je ovo nulta godina za neki novi početak Bosne i Hercegovine kad govorimo o njezinom europskom putu. Pri kraju smo emisije, gospođo Zovko, kratko, koju godinu vi vidite kada bi Bosna i Hercegovina zaista mogla steći status kandidata za ulazak u Europsku uniju? Pa kad se konačno dogovori o legitimnom predstavljanju i kada se dogovori o izbornom zakonu i kada konačno Hrvati dobiju pravi udio u toj državi, to je da mogu biti sigurni u to da će njihov glas biti, se računati i kod izbora hrvatskog člana predsjedništva, znači bez dogovora o izbornom zakonu, bez dogovora koji je, to je jedan od osnovnih uvjeta, u stvari to je osnovni uvjet svih uvjeta da se sve ono što je napravljeno pogrešno od Berijevih pravila do Petrićevih amandmana promijeni i to će se promijeniti jedno kroz dogovor o izbornom zakonu. To se učinilo putem sporazuma Mostarskog, to se može učiniti i sporazumom o izbornom zakonu da se Hrvati kao konstitutivni narod konačno vrate u potpunosti u politički život. Tada Bosna i Hercegovina apsolutno neće imati nikakve prepreke da dobije kandidaturu i da ubrzanim putem postane i dostigne sve ove zemlje na Zapadnom Balkanu. Vi se morate sjetiti da je upravo i Andrej Plenković bio taj koji je omogućio da se preda aplikacija. Tada je to bio predsjedavajući dr. Dragan Kočović, aplikaciju za članstvo Bosne i Hercegovine. Znači, ostaje, to se može učiniti u nekoliko dana. Sada je sve na političkim partnerima, Bošnjacima i Hrvatima u federaciji da konačno postignu taj sporazum i Bosna i Hercegovina će apsolutno imati osiguran put i kandidaturu i svoj put u Europsku uniju. Hvala našim gostima u Strasburu. Zadnjih samo nekoliko rečenica, gospodine Lučiću, gospodine Kneževiću. Dakle, izborni zakon, hoćemo li na sljedećim općim izborima opet razgovarati na isti način da se reforma nije uspjela provesti. Ima li nade da se ona zaista provede, gospodin Knežević, pa gospodin Lučić, dvije rečenice? Naravno da uvijek ima nade. Po mom nekom mišljenju, ponovo treba staviti na stol prijedlog koji je Hrvatskog narodnog sabora, predstavnika Hrvatskog narodnog sabora koji je bio na pregovorima u Neumu. Znači, verificiran je i od strane međunarodnih političkih predstavnica i predstavnika međunarodnih institucija kao što je Venecijanska komisija. Staviti na stol, nastaviti pregovore, završiti s time i krenuti dalje prema euroatlantskim integracijama. Hvala lijepa, gospodine Lučiću. Ne uzdam se puno u tu mogućnost pregovaranja, odnosno dogovora oko izbornih zakona. Bošnjačka politika je vrlo jasna, pokušava pretvoriti Bosnu i Hercegovinu u svoju nacionalnu državu.
Bećirović je također se obratio građanima, nije niti sada, niti inače ne spominje konstitutivne narode, znači ne priznaje one druge ili ih barem ne prepoznaje. Ono što je dobro, to je da je zaustavljen taj proces dekonstituiranja Hrvata u Bosni i Hercegovini i da se međunarodna zajednica vratila i da je, čini mi se, uvidila svoje pogreške, odnosno da se neko ozbiljno sad angažira oko Bosne i Hercegovine i možemo se nadati da će taj isti poništiti sve one štetne odluke ili ih na neki način promijeniti i vratiti zemlju u stanje ustavnosti. To je bitno. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vam lijepo. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Pratimo naravno zbivanja u Bosni i Hercegovini u svim našim informativnim emisijama. Želimo vam ugodnu večer s programe Hrvatske radio televizije.